Stari grad se tek obnavlja da bi bio pušten u funkciju, da bi se u ovim prelijepim prostorima mogle odigravati različite kulturne manifestacije i izložbe itd. Prostor u kome stojite nije namijenjen ovoj izložbi koju ćete danas gledati, nego je namijenjen donaciji Ivana Lackovića Croate, hrvatskog slikara, pa se nadam da ćete imati prilike već iduće godine doći kao moji gosti da vidite njegove prelijepe slike koje će visjeti u ovim prostorima. Danas, međutim, pozvali smo vas na izložbu pisma, koja se zapravo zove Povijesni razvoj pisma i knjige. Ja ću vas vrlo kratko, ne zlorabeći vašu pažnju, podsjetiti na neke stvari koje ste već učili iz hrvatskog jezika i iz povijesti. To su činjenica, kao što znate, da se čovjek najprije počeo služiti govorom i mimikom, a pismo je bila druga faza u sporazumijevanju. Kao što danas kad sretnete nekoga stranca i vi isto tako koristite, kako mi to popularno kažemo, ruke i noge da biste mu nešto dotumačili, ako ne baratate njegovim jezikom, tako se i nekada čovjek najprije služio govorom, a zatim pismom. Htjela bih vas podsjetiti na jednu popularnu definiciju, da je pismo u stvari grafičko prikazivanje misli. Ne znam da li imate predodžbu kako je važno to što je čovjek izmislio pismo, da nam je mogao ostaviti trag o svojim kulturnim, gospodarskim i povijesnim dostignućima, da je mogao ostaviti trag o svojoj takozvanoj civilizaciji. Najstarije pismo koje ćete ovdje vidjeti je takozvano kipu pismo kojim su se služili Indijanci, jedna vrlo visoko razvijena civilizacija Inka koja je obitavala na prostoru današnjeg Perua. Kipu pismo vidite ovdje. Kad priđete bliže, shvatit ćete u čemu je njegova tajna. Tajna je u 4 vrste konopca i nekoliko tipova ili vrsta čvorova. Ovo pismo, koliko god nama danas izgledalo možda malo smiješno, moglo je izraziti najsavršenije misli i najtajnije poruke. Njime su se prvotno služili svećenici, a kasnije posebno obučena jedna grupa ljudi koji su po tim tadašnjim, kako bih rekla, hramovima zapisivali ono što im je bilo naređeno. Pokušajte si predstaviti da vam neko da 4 vrste različito obojenog konopca i da vam brzo, ovako kako vam ja govorim, nešto diktira. A vi da morate navezivati čvorove i sve to prenijeti u smislenu poruku. U čemu je bila tajna? Tajna je bila u obliku čvora i u njegovoj razmaknutosti, na kom razmaku se on nalazio na određenoj podlozi, a podloga je također bila konopac. Ovo pismo, kako rekoh, razvilo se i umrlo zajedno sa civilizacijom Inka. Nikada kasnije niko nije naučio vještinu pisanja kipu pismom, kao što nikada kasnije niko nije ni pročitao ono što su Inke na taj način zabilježile o sebi. Podsjetit ću vas također da su prije 5000 godina postojala značajna žarišta kulture na prostoru Egipta, Mezopotamije, Kine, Indije i Arabije. Kad kažemo žarišta kulture, hoćemo time naglasiti da su nam odande došli vrlo značajni pronalasci kojima se i danas služimo, a isto tako i neki savršeni oblici pisma koja su samo ustanovite prilagodbe do dana današnjeg ušla u tekovine naše civilizacije. Tako primjerice, na već spomenutom prostoru Mezopotamije nalazili su se Sumerani, čiji su nasljednici Asirci i Babilonci. Oni su svoje zapise ostavljali u glinenim pločicama. Imat ćete ovdje prilike vidjeti, na ovom prvom stolu nalazi se nekoliko glinenih pločica u koje su očito nekim oštrim predmetom utiskivani znakovi. Ne znam da li vam pada na pamet zbog čega oni nisu koristili ništa drugo nego glinu. Glina je vrlo otporna. Kad se jednom osuši ili ispeče, ona može nekoliko stoljeća preživjeti na tim mjestima gdje je pohranjena. Spomenula bih također da je ovo i začetak bibliotekarstva. Te glinene pločice čuvane su u hramovima, palačama i školama, pa su ih kasni istraživači našli i na temelju toga pročitali sve relevantne i značajne činjenice o kulturi naroda koji su živjeli na prostoru Mezopotamije.
Dolazimo ovdje i do Feničana. Znate da su Feničani bili vrlo sposobni trgovci koji su jedan narod trgovaca i obrtnika koji je živio na prostoru današnje Sirije i Libanona. Feničani su, šireći mrežu trgovačkih puteva, imali dodir sa Sredozemljem i sa Malom Azijom. Oni su izmislili alfabet, to se događalo u drugom tisućljeću prije nove ere. Taj alfabet preuzeli su Grci i naravno kasnije narodi koji su baštinili tekovine grčke kulture. Egipćani su u četvrtom tisućljeću prije nove ere izmislili jedno pismo sa 3000 znakova. Vi ćete meni reći kako se to pismo zove. Kako se zove egipatsko pismo? Hieroglifi. U čemu je osebujnost egipatskog pisma, djeco? Ono se ne služi slovima, nego crtežima, znakovima. Ono se koristi znakovima i mi ga zovemo ideogramskim pismom. Ja ću vas podsjetiti samo na jedan znak. Otvorena usta iznad površine vode značila su da neko nekome nešto govori. To je kao primjerice. Ako je neko nacrtao otvorena usta, to je značilo kao ono kad danas pišemo dragi ili poštovani gospodine ili druže. Znači, našao si takav nacrtan znak, znao si da ti se neko time želi obratiti. Tako je to nekada stanovnik staroga Egipta pročitao. Vidjet ćete ovdje na ovom stolu odlomak, odnosno stranicu, iz egipatske knjige mrtvih. Egipatska knjiga mrtvih, djeco, najsavršeniji je dokaz o visokoj razini egipatske kulture i civilizacije. Ona je na neki način vodič kroz život i smrt, prikazuje prijelaz iz ovoga života, zemaljskog života, prema onostranom životu na način kako su ga zamišljali Egipćani. Vi ćete se sjetiti iz mitologije kako se zvao vodič koji je duše mrtvih prenosio na onaj svijet ili prevozio. Ja neću sada sve te detalje ponavljati. Vidjet ćete prekrasno iscrtanu i obojenu stranicu iz egipatske knjige mrtvih među našim izložcima. Podsjetila bih vas također na Kinu, na značajnu civilizaciju Kineza koji su pisali na trakama od bambusove trske jednim vrlo specifičnim pismom, tako da se i danas obrazovan čovjek u Kini mora služiti sa nekoliko tisuća znakova. Nama je nekad teško naučiti recimo čirilicu ili latinicu da ju onako brzo i ispravno koristimo, ali uvijek se sjetite da u Kini obrazovan čovjek mora znati nekoliko tisuća znakova da bi se smio podičiti nazivom obrazovanog čovjeka. Godine 105. nove ere, jedan kineski mandarin po imenu Cai Lun izmislio je nešto bez čega bi naš današnji život bio gotovo nemoguć. Recite mi što je to? Ja imam u ruci to. Izmislio je papir. Izmislio je papir. To je sigurno epohalan pronalazak u povijesti čovječanstva, jer kako biste vi danas pisali ljubavna pisma, deco draga, da nema papira? Recite mi. Na glinenim pločicama ne znam da li bi imali strpljenja. Već spomenuti narod Etruščana prihvatio je grčki alfabet. Oni su pisali pismom koje je na neki način prijelazni oblik prema latinici. Njihov alfabet prihvatili su potom i Rimljani, a kasnije i drugi narodi oko Apeninskog poluotoka, kako su se doseljavali, prihvatili su jedan modificirani oblik toga pisma. Ja bih vas podsjetila da u Zagrebu postoji nešto što se zove, znate li, jeste li čitali o mumiji koja je pronađena u Zagrebu i oko koje su bile ovijene trake ispisane etruščanskim pismom. I ovdje ćete vidjeti jedan primjerak takve role. Te rolice su se čuvale u jednom glinenom vrču sa poklopcem. Kad su se role odmotale, vidjelo se da je tamo i opis i života te mumije i još neke značajnije činjenice iz etruščanske povijesti. Vidjet ćete to ovdje među našim izložcima. Htjela bih vam također spomenuti, evo približili smo se našim krajevima i 9. stoljeću kada bilježimo dolazak Čirila i Metoda koji su došli na poziv moravskog kneza Rastislava i koji su s grčkog preveli na slavenski jezik određene obredne i druge knjige. Zašto spominjem to 9. stoljeće?
jer je ono vrlo značajno za slavenske narode. Od tada će početi borba za nacionalni identitet koji se ostvaruje preko pisma i preko govora. Ta borba za južnoslavenske narode bila je duga i mukotrpna, trajala je mnoga stoljeća, pa na izvjestan način traje i danas. Mi smo mali narodi i moramo jezikom i pismom dokazivati svoj nacionalni identitet i opstojnost na ovom teritoriju. Podsjetit ću vas da su najvažnija pisma koja su postojala kod nas, kad kažem kod nas mislim na južnoslavenske narode, bili glagoljica, čirilica i bosančica. Naći ćete ovdje primjerke pisane tim pismom. Naći ćete također nekoliko vrlo značajnih dokumenata iz povijesti hrvatske pismenosti, kao što su Bašćanska ploča, Vinodolski zakonik, Hrvojev misal, evo imate ga ovdje, jedna prekrasna stranica iz Hrvojevog misala. Kao što znate, vojvoda Hrvoje živio je u 14. stoljeću i ovo je jedan segment iz njegovog misala. Na ovoj maloj legendi možete pročitati detalje o tome kad krenete u obilazak izložbe. Približavamo se srednjem vijeku koji je značajan po jednoj vještini prepisivanja crkvenih knjiga krasopisom ili kaligrafijom. Kaligrafos je grčka riječ, znači lijepo pisati, krasopisom pisati. U srednjem vijeku prepisivanjem su se bavili mahom redovnici po samostanima. Oni su se zvali rubrikatori ili prepisivači, a jedna zasebna tiha prostorija u kojoj su obavljali svoj teški i mukotrpni posao zvala se skriptori. Bile su to mahom crkvene knjige, ukrašavale su se biljnim ornamentima, zatim prizorima iz života svetaca, a prepisivanje jedne knjige znalo je potrajati po nekoliko godina. No zahvaljujući upravo redovnicima i njihovom strpljenju mi danas imamo prekrasna djela ne samo iz povijesti crkvene književnosti, nego i ponekih svjetovnih knjiga koje su dragocjene za povijest našega naroda. Ovdje se nalazi pano posvećen velikom čovjeku, jednom od najvećih ljudi koji su zadužili našu civilizaciju. Možda ste ponekad čuli da se kaže da su ljudi 20. stoljeća stanovnici Gutenbergove galaksije. To znači da su stanovnici one galaksije u kojoj je knjiga osnovni oblik komunikacije među ljudima. Zahvaljujući ovom čovjeku, rođenom 1400. godine u Mainzu, koji se zbog nekih nesporazuma preselio u Strasbourg iz svog rodnog grada, zahvaljujući dakle tom čovjeku, mi imamo povijest tiskarstva. On je izmislio jednu prešu, izmislio je specijalan način lijevanja olovnih slova, što smatramo pretečom današnje štamparije, izumio je slagaljku, usavršio je tiskarsku boju i sve u svemu, ovaj ovdje list je primjerak iz stranice Gutenbergove Biblije. To je prvo djelo koje je on tiskao u svojoj tadašnjoj tiskari. I moram vam reći jednu žalosnu stvar. Kad su njegovi vjerovnici kojima je dugovao novac vidjeli kakav je to uspjeh, da on može odjednom tiskati 100 knjiga ili 200, a ovi redovnici, rekli smo, prepisivali su po godinu dana jednu jedinu knjigu, ali Gutenberg je u svojoj tiskari mogao odjednom štampati 200 primjeraka, što je za ondašnje vrijeme bila velika stvar, njegovi vjerovnici su mu jednostavno zapljenili njegovu tiskaru na ime duga, pa je taj veliki čovjek umro zaboravljen i siromašan, što je uglavnom sudbina genija, moram vam reći. Od Gutenberga pa do modernih tiskara, gdje se knjige štampaju takozvanom rototehnikom, dug je i dalek put. Ja vam ga sada neću spominjati, vi ćete to vidjeti na ovim panoima. Radi se o tome da danas nekoliko ljudi, dvojica, trojica, sjedeći u jednoj prostoriji gdje su kompjuteri, mogu pritiskom na određenu dugmat regulirati cijeli proces štampanja knjiga. Dok su Gutenbergovi ljudi morali svako slovo izvaditi iz one kutije olovnih slova, staviti ga u jedan takozvani blok, svezati ga čvrsto špagom, otisnuti ga na list. Kažem, velik je to naporan i težak put, ali zahvaljujući ljudskom umu
njegovom naporu da izmisli savršene tehnike. Mi danas imamo knjige u milijunskim nakladama i u formatu od ovako velikih biblijskih primjeraka pa do onih malih knjižica ljubavnih pjesama koje možete uvijek nositi u unutrašnjem džepu i ako vam za taj pamćenje pročitati nekoj svojoj dragoj osobi.